Čuli smo dakle predsjednika kluba HDZ-a Branka Bačića uoči sjednice predsjedništva stranke, a s nama je sada potpredsjednik kluba SDP-a Arsen Bauk. Dobro večer, dobrodošli u News. Dobro večer. Čuli smo malo prije, dakle HDZ je manje više ekipirao svoju listu kandidata na ovim izborima. Kako tu SDP stoji? Manje više i mi. Sad, manje ili više. Mislim da su ova glavna imena, dakle u četiri velika grada, sada i formalizirana, dakle i definirana, u većini županijskih središta također, a i u dosta manjih gradova i općina i županija. Vratit ćemo se nešto kasnije na same lokalne izbore, no vruća tema koju je potaknuo predsjednik države odnosi se na ove kandidature, odnosno na samog budućeg predsjednika Vrhovnog suda. Jasno je poručeno, dakle, Milanović neće prihvatiti nijednog od ove troje kandidata koji su se javili na taj javni poziv. Misli napraviti konzultacije sa predsjednikom HDZ-a i predsjednikom SDP-a. Želi postići nekakav konsenzus s dvije najveće stranke, da ne bude prevelikog oko toga spora. Međutim, HDZ, a i velika većina vaših kolega u Saboru tvrdi da predsjednik ne može to napraviti mimo zakona, da je tu zakon jasan. I sam premijer danas je postavio pitanje, ako je već imao nekog kandidata, zbog čega se taj kandidat nije javio na taj javni poziv? Da je u pitanju možda neka šira igra. Kako pa, šira igra? Ne znam kako bi mogla biti šira igra. Dakle, ja mislim da je predsjednik Republike suštinski u pravu, a da to argumentira na način, a to mu nije prvi put, da će ostati neshvaćen. Dakle, o čemu se radi? Predsjednika Vrhovnog suda bira Sabor na prijedlog predsjednika Republike. U situaciji kada predsjednik Republike nije bio i kandidat stranke koja drži većinu u Hrvatskom saboru, tu se nužno, dakle, stvara velika potreba za širim političkim dogovorom. Dakle, možda je to ta šira igra, ali ne više od toga. Prema tome, bez glasova parlamentarne većine, predsjednikov kandidat sigurno neće proći u Hrvatskom saboru, a siguran sam da predsjednik ne želi da stranke koje su ga podržale budu protiv njegovog prijedloga, a da HDZ bude za. To mi se isto ne čini logičnim. Prema tome, treba provesti vrlo široke konzultacije da se taj zahtjevni posao napravi. I nije moguće provesti široke konzultacije da to ime oko kojega se dogovori tako široko ne iđe u javnost prije javnog natječaja. I onda bi taj natječaj bio namješteni natječaj. Ne vidim nikakve potrebe da u namještenom natječaju sudjeluje opozicija, vladajuća većina i predsjednik Republike. Ali takav je trenutni zakon. Dakle, zašto osoba dok koja... Dok je onda direktno rečenicu, zakon je glup. Evo. On je na snazi, ali je glup. I mi nismo glasali. Dobro, mogao je predsjednik pokazati neku inicijativu da se to mijenja u zakonu, da se otvori jedna široka rasprava oko toga. Važno je pitanje, da evo, važna je pozicija. Da li sad to, hoće li se to sve stići do srpnja kada je te rok pa, za dakle, odabir? Dakle, predsjednika Vrhovnog suda predsjednik može predložiti sutra, a Sabor ga može izglasati preko sutra. Doista, zato, ako se postigne dogovor, zato treba dva dana. Ako se ne postigne dogovor, neće biti predsjednika Vrhovnog suda. Ako se dogovor postigne, onda se u sklopu toga može postići dogovor da se ta odredba izbriše iz zakona i to bi bilo to. Dakle, to je dogovor. To je dakle prvenstveno političko pitanje koje nadilazi donošenje običnih zakona jer tu ima samo parlamentarna većina. Dakle, ovdje imamo i predsjednika Republike i parlamentarnu većinu. Dakle, politički je kompliciranija priča nego što je to donošenje i organskih zakona. Dakle, jedino je Ustav možda kompliciranije promijeniti od toga. Ali suštinski zakon je doista napisan tako da je neživotan. Upotrebio sam malo... Ali takav kakav je... Je izglasan, pa dobro, izglasala ga je parlamentarna većina. Danas je premijer rekao da se zakon može i promijeniti, ako sam dobro shvatio. Ali recite mi, ja osobno ne bih volio sudjelovati u političkim razgovorima koji će prethoditi namještenom natječaju. Znači, mi bi se sve dogovorili, predsjednik Republike, predsjednici najvećih stranaka, vladajuće opozicije, svi bi sve znali i onda bi KOFOL raspisali još jedan natječaj. To mislim, to je onako... A dobro, ako tako treba, sve je moguće, vidjeli treba, smo svašta u politici, pa je moguće i takav raspot, vidjet ćemo, ne znam koliko je sad, barem ali mi bi se sad svi trebali praviti glupi da sudjelujemo u namještenom natječaju, to nema nikakvog smisla. Dobro, znači, treba izbaciti javni natječaj.
javni poziv. Da, trebalo bi. Pa to, ovo je prvi put da se primjenjuje. Ovo je prvi put da se primjenjuje i vidite da već na prvoj primjeni ima problem. Dobro, ali općenito je previše politike u pravosuđu. Znamo kakve su preporuke GRECA već godinama da se zapravo i ovaj način izbora predsjednika Vrhovnog suda promijeni. To ni SDP ni HDZ do sad nije ni razmišljao o tome. I sve će se svesti doista na politički dogovor. Izbor predsjednika Vrhovnog suda definiran je Ustavom. Dakle, uvijek se može promijeniti loše rješenje. Nije Ustav, nije najsavršeniji. Bila se otvorila ta neka priča da bi se dvije najveće stranke trebale dogovoriti oko nekih nelogičnosti u samom Ustavu. Bila je. I mi smo i dalje izražavamo dobru volju. Recimo, referendumska materija je jedna od njih. Ali što se tiče izbora sudaca, dakle, u ovome mandatu sam član ispred oporbenih stranaka Državnog sudbenog vijeća, dakle od 11 članova, dvoje je iz Sabora, 9 ih se bira, od čega čini mi se određeni broj biraju sami suci, određeni broj iz akademske zajednice, prema tome to je već dosta u formalnom smislu izdvojeno iz dnevne politike, prema tome da li je to najbolje, ne znam. Evo, ja mislim da nije, ali kako uvijek postoji prostor za poboljšanje. Kako bi onda žrijebom, kako je rekao predsjednik, Šubar ili Šešira? Pa treba vidjeti neke prakse možda u demokracijama koje imaju više utakmica u nogama i veći stupanj, pa bi možda vidjeli, pa može li se razmišljati na tom tragu u Hrvatskoj. No, još jedan izbor je pred saborskim zastupnicima, to je izbor za pučkog pravobranitelja. Sutra je sjednica odbora za Ustav. Imate li vi informaciju koliko je pristiglo kandidatura? Postoji li interes za nasljednika ili nasljednicu Lore Vidović? Vidio sam prije koju minutu da je 5 kandidata. Mi ćemo razmotriti u našem klubu koji su to kandidati i vidjet ćemo da li ima neko iza koga bi stali. Po onome što imam informacije, dakle, odbor za Ustav će dobiti informaciju, ali ćemo imati zajedničku sjednicu sa Odborom za ljudska prava i prava nacionalnih manjina oko ovoga pravobranitelja, pučkog pravobranitelja. Tako da u tom smislu ne mogu sad reći hoćemo li nekoga od ovih kandidata koji su se javili podržati. Dobro, vaše osobno mišljenje s obzirom na nekakav standard koji je postavila gospođa Vidović, vidite li vi tu nekog dostojnu zamjenu? Pa ja moram reći da o kandidati koji su se javili ću morati malo googlati da vidim ima li tu nekoga koji bi bio barem u jednoj razini dostojna zamjena. Tako da u ovom trenutku ne mogu reći, nisam to stigao obaviti, inače bi to napravio. I prije emisije, ali mislim nije to sada toliko hitno, bit će to sljedeći tjedan ili vjerojatno sljedeći tjedan na zajedničkoj sjednici odbora. Naravno, pred nama su lokalni izbori, međutim, priča se cijelo vrijeme kada je Zagreb u pitanju vrti oko Damira Vanđelića, čak i tjednima nakon što je jasno da on neće biti te neki nadstranački kandidat HDZ-a. Kako vi gledate na ovu cijelu priču koja se pojavila u javnosti, moguće odgode natječaja, pitanje privremenosti koju premijer često ovako ističe u javnosti, ali kaže da je to termin koji upotrebljava upravo sam Vanđelić. Kako gledate na cijelu priču? Ja mislim da bi se premijer najviše napakostio gospodinu Anđeliću kad bi ga stavio kao ravnatelja fonda za obnovu Zagreba u popis onih dužnosnika koji su po zakonu o sprječavanju sukoba interesa. Ja mislim da to bio glavni motiv gospodinu Anđeliću zašto se nije kandidirao za gradonačelnika i to ću vjerovatno imati prilike nekad argumentirati u raspravi s nekim. Dakle, činjenica je... Dajte sada recite zašto to mislite. Po onim informacijama koje smo imali kad je on imenovan za ravnatelja fonda, dakle, on bi ostao bez velike većine svojih prihoda koje ima u nadzornim odborima, to i kao gradonačelnik, a i kao dužnosnik po zakonu o sprječavanju sukoba interesa. Mislim da to prvi razlog zašto se on nije odlučio na tu kandidaturu. A hoće li mu premijer napakostiti zbog toga što ga je, barem je takav dojam, odbio u toj kandidaturi, iako su zbog njega opet navodno mijenjali zakon, to ćemo vidjeti. Premijer ne voli baš kad mu se previše oponira. Dobro, ali imamo već i svježu izjavu od ministra graditeljstva gospodina Horvata koji je rekao kako će vlada ipak, odnosno kako će se upravnom vijeću predložiti da upravo Vanđelić bude na čelu fonda. Prije nego nastavimo razgovor, poslušamo tu izjavu. Evo, izvolite. Recite nam, kada ćemo znati ovaj tjedan onda tvoje Pa ja se nadam već tokom sutrašnjeg poslijepodneva, dakle sazvana je sjednica upravnoga vijeća.
Natječajni postupak koji smo provodili na ministarstvu je gotov, sve analize na način kako smo mi to zamislili su gotove i naš prijedlog ide prema upravnom vijeću, dakle naš će prijedlog biti gospodin Vanđelić kao ravnatelj fonda. Dakle, natječaj neće biti poništen? Natječaj neće biti poništen. Pa vidjeli ste potpuno transparentan natječaj, natječajne uvjete, svi oni kriteriji koji su bili javno dostupni, javno objavljeni, na osnovu toga se bodovalo i kao što sam tvrdio u zadnjih 2 tjedna imamo za to kvalitetnu osobu i ako donesemo takvu odluku sutra na sjednici upravnog vijeća, sljedeći mandat imat će ravnatelja i to će biti gospodin Vanđelić. Je li to politička odluka s obzirom da vi predsjedavate vijećem? Pa možete to zvati na bilo koji način, ali ja sam siguran da ćemo u upravnom vijeću kao povjerenstvo, odnosno povjerenstvo koje je sastavljeno od službenika Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine, da smo odabrali i u upravnom vijeću predložili najkvalitetnijeg kandidata. Evo, gospodine Bauk, Vanđeliću je izgleda sve oprošteno, držalo ga se malo na laganoj vatrici, ali izgleda od srijede njegova privremenost postaje stalnost. Dobro, znači, akceptirao sam onda ovom prijedlogu da se to dopuni zakon o sukobu interesa da se i njega stavi da će biti ravnatelj. Okay. Nisam ovu izjavu gospodina Horvata nisam vidio prije. Evo, to je upravo danas svježa informacija. Dakle, puno se zapravo, kažem, ovih dana spekuliralo o tome, pa čak je se išlo toliko daleko da gospodin Vanđelić kuha nešto sa Miroslavom Škorom i Domovinskim pokretom, da bude njihov kandidat. Ma dobro, time je, ma samo je premijer tu unio malo onako dašak vjetra kad je rekao privremeno je privremeno, zna se što znači privremeno ili nešto slično, što se naravno poklopilo s ovim odbijanjem ili neisticanjem kandidature, pa se onda tu počelo malo oko toga pričati, izgleda da se smirilo, eto. Da, mislite li vi da je gospodin Plenković osvetoljubiv čovjek? A ne znam, ne mogu sada definira što znači osvjetoljubiv, ali vjerojatno nikome nije mu drago nikome ostati dužan. Pa dobro, bilo je nekih njegovih izjava gdje je rekao i u ostalom vama oporbi je rekao da vam nikad neće oprostiti cijelu onu situaciju sa kvorumom. Pa evo, zaboravili su u petak kad su nas tražili, pitali hoćemo li ostati na glasanju. Da, to sam vas baš htjela reći, da ste pokazali jednu razinu konstruktivnosti. Iako premijer kaže da ste ljuti i frustrirani kao oporba, ipak ste ostali. Hoće li se ova situacija, vidjet ćemo sada, ovaj tjedan bi trebala biti rasprava i o Hrvatskoj obrtničkoj komori, hoće li imamo gledati onaj scenarij koji smo gledali kada je bila rasprava oko Hrvatske gospodarske komore, odnosno članarine u HGK? Pa kada bi vladajući to sebi još jednom dopustili, stvarno bi zabili nepotreban sebi autogol. Dakle, sada znaju otprilike što ih čeka i vjerojatno će do glasanja sročiti zaključak, tako da ovi manji koalicijski partneri više neće morati istrčavati ili da upotrebim izraz koji sam upotrijebio tada u Saboru. Dakle, radi se o tome da u petak doista nije bio ni jedan zakon koji je bio toliko loš da bi njegovo neizglasavanje donijelo neku dobrobit Hrvatskoj. Prema tome, ocijenili smo da ta vrsta parlamentarne borbe nije imala legitimni cilj u tome da se ne izglasa nekoliko tehničkih zakona. Mislim da smo za većinu zakona i glasali. Jako malo smo u stvari bili protiv. A osim toga, parlamentarna većina je pošteno priznala da ih nema. To je isto predsjednik Sabora je to rekao na početku. Prema tome, svima je bilo jasno što se događa. Da se radilo o nekom ozbiljnijem problematičnom zakonu, postoji mogućnost da zatražimo da se o tom zakonu ne glasa, pa ako je mogao gospodin predsjednik Sabora skinuti HGK na zahtjev vladajućih, onda može i neki zakon sa glasanja skinuti i na zahtjev opozicije. Prema tome, to je to. Dok postoji parlamentarna većina koja je svojevoljno parlamentarna većina, dakle 76 zastupnika deklarirani kao parlamentarna većina, do tada samo u iznimnim slučajevima se treba primjenjivati to da se sruši kvorum, doista da se nešto pokaže, da se neki cilj ostvari. Ovako bi bio samo cilj opstrukcije radi opstrukcije. To nije neka... Pred kraj se još kratko zadržimo na lokalnim izborima. Kaže premijer danas da je na neki način u Hrvatskoj na dijelu dvostruki kriteriji, da se sada mjeri Davoru Filipoviću, znali
riječi Đorđa Balaševića i znali čitati ćirilicu. S druge strane, kada se govori o kandidatu koji dolazi iz Hercegovačke, a ne iz Hercegovine, da se o tome, da se to stavlja po strani kao i do Tepenci, pa je tu spominjao i ovaj slučaj riječko kafiće u kojem je vlasnik kaže da ne želi ugošćavati HDZ, da nije dobro došao tamo. Da, mogu ja sve četiri komentirati. Možete, ne. Okay. Što se tiče gospodina Filipovića, mislim da o tome da li zna ćirilicu ili da li sluša Balaševića nije ključni kriterij u izboru gradonačelnika grada Zagreba. Ovoga, prema tome ne mislim o njemu ništa lošije ili ništa bolje zbog toga. To je njegov izbor. Mislim, tu se moram složiti s gospodinom Bačićem. Bez teška srca, ali da. Što se tiče priče o dotepencima, mislim da je gospođa Holly već objasnila u kojem je kontekstu izrekla tu rečenicu. Ja sam se odmah sjetio jedne pjesme, znam tekst, dakle, to je kada jedna gruba riječ ko vrata teška zatvori sve prolaze. Dakle, to je otprilike bila ta. Dakle, ta riječ dotepenec nije trebala biti upotrebljena u tom kontekstu nego neka druga. Ili je barem trebalo prije objasniti na što se misli da se izbjegne i prevenira ovakve stvari. Mirela se od toga ogradila odmah, dakle, da, objasnila. Da, znate, kad se to zakotrlja na društvenim mrežama, kao i za gospodina dobro, Filipovića, ali, onda je jako teško zaustaviti. Pa dobro, ali kad se stvar smiri, može se objasniti, dakle, o čemu se radi. Ja nisam za tu histeriju na taj način. Što se tiče ove dosjetke iz Hercegovačke ili iz Hercegovine, ja sam uvjeren da se tu mislio na konkretnog kandidata iz Hercegovine koji je porijeklom, a ne na sve kandidate koji bi eventualno došli odatle. Pa odnosno, svejedno, to nema veze. Nije svejedno. Dakle, ako opisujete sadašnjega gradonačelnika Zagreba, onda mu možete ga opisati tako da kažete odakle i točno se zna na koga se misli. Naravno da i u SDP-u i u drugim strankama ima dosta ljudi koji su porijeklom iz tog dijela Bosne i Hercegovine ili iz tog dijela bivše Jugoslavije, ako hoćete, ili kako god već nazvati. I naravno da su se i oni imaju ravnopravno pravo natjecati. Vrlo kratko vrijeme nam izmeće samo što se tiče ove diskriminacije, ja sam se još kao ministar borio protiv razne vrste diskriminacije. To je bilo pitanje smije li recimo stanodavac otkazati gay paru zato što je gay par. Dakle, protiv sam diskriminacije i uz puno razumijevanja grešaka koje je napravila HDZ-ova vlada, siguran sam da svako ko je registriran za obavljanje udruženog obrta da mora uslužiti osobu bez obzira na stranačku, vjersku, nacionalnu i svu drugu, a neka ljutnju iskaže na izborima. Moramo završiti. Hvala vam puno na današnjem gostovanju. Biće još prilike za razgovor. Mi smo ovime stigli ujedno i do kraja današnjeg newsrooma. Svakako ostanite i dalje uz program N1 televizije. Za par minuta počinje naš dnevnik u 18 sati. Lijep pozdrav.